Drugi specijalni gost je profesor Arko Smajlović, dugogodišnji aktivista po pitanju ekologije. Ja bih ga zamolio da vam se obrati sa par riječi. Hvala, pozdravljam. Sa planine sam pa nemam baš spremni neki govor. Bosna, ja bih rekao, je napadnuta sa svih strana. Iznutra svana to mi svi znamo. Ono što je činjenica kroz vijekove, kroz povijest, da je Bosna konstanta. Mi smo samo rad u svemiru, da se izrazim pjesnički. Nažalost, u svim mjestima gdje vlada određena etnička skupina, prisutni su simboli vjerski i tako dalje, tako dalje. Lično sam preko Zeleni često puta upućivao na općinskom vijeću zahtjev da se na općinskom vijeću Zenica pozdravlja građanski, da se u svim školama pozdravlja građanski. Na jedno od pisama stigao je odgovor od načelnika Šina Smajlovića koji je rekao između ostalog u pismu napisao da je to stvar pojedinaca, a da se zna kako su povijesti završili oni koji su tražili da se mijenjaju i pozdravi. Dakle, predajem u jednoj školi koja organizuje, odnosno usmjerava učenike tačno na određeni fakultet koji postoji u Zenici. Žalostna je činjenica da od 100, ajmo reći, 20 učenika, svega 2 učenika nisu Bošnjaki. Dakle, nije to škola koja daje zanimanja prava onaj, nego zanimanje koje sprema učenike za fakultet, a došlo je do etničke podjele djeci. Dakle, ovi političari koji su trenutno na vlasti su definitivno uspjeli u nečem, a to je da podijeli omladinu. Gdje su otpori toj podjeli? Otpori toj podjeli su u Savezu izvođača i u planinarskim društvima i u udruženju koje ima ovako lijep naziv. Mada, svi znamo kako je ekonomsko stanje, bit će vrlo teško ubijediti omladinu da ostane u državi u kojoj je korupcija, po korupciji smo negdje na 93. mjesto, čini mi se, i da u takvim uvjetima, kada se ne oslobađaju radna mjesta, mi možemo samo djelovati kao nevladin sektor, vršiti stalni pritisak. Ono što trebamo iskoristiti, to je internet. Vidjeli smo kroz ovaj kratak period što je internet uradio u arapskim zemljama, što radi u Americi. Vidjeli smo prošle godine jedan veličanstveni skup 4.2. protiv zagađenja metala ispred općine Zenica. Dakle, trebamo iskoristiti medij koji nam je dostupan, a ne one medije koji slušaju, rekao bi, vladajuću strukturu vlasti. Dakle, treba biti uporan, raditi sa djecom, sa omladinom i ono što na kraju mogu da poželim jeste da ustrajemo u principu održivosti Bosne kao multietnične, da idemo sa zahtjevom da se u svim službenim prostorijama na svakom kutku Bosne pozdravlja isključivo građanski, a vjerski pozdravi da se koriste slobodno na ulici, naravno, i ja lično pozdravim svakog svog komšiju koji ide u džamiju vjerskim pozdravom. Toliko, hvala. Hvala.